nekoliko rečenice da ovom našem lijepom, divnom, prekrasnom, toplom, herojskom, srdačnom, iznad svega ljudskim gostoprimljivom Petrovcu, njegovim ljudima o kojima je istorija nezabilježila i koga i pjesnici, i putopisci, i slikari, i romonapisci, i hroničari napisaju grad ponosa i slave. Posvetili smo pjesmu njemu, ali da posvetimo još jednu pjesmu o Štrelju u kome je Tito boravio 53 dana i donio 904 dokumenta. Pa još za istom pjesmom o Štrelju ponosna pamet, pa ne idemo. Moram... Hej, daj mi Bajću! Bajću! Daj mi tu! Ovo sam ja radim da mi sretni zumalja. Auta će biti Sad ja moram sleći zadnjo. Nemoj pola ako ti jedno. Gdje ti, Janek,
Ovaj drešće sada, ovoga može. Ajde, bajci u to vodi. Ajde 3 minuta, 4. Vrijednost nije u kapitalu, u džepu. Vrijednost je u glavi. Čovjek koliko zna toliko vrijedi. A čovjek da bi vrijedio mora imati voliti knjigu. A to sve sastoji se u ličnosti Medveda Veljka Kohanovića. Ne, poklanjam ti knjigu Hrvatska operacija, jer zaista voliš knjigu, a ja volim te. I volim te sve drugo. I ja sam dobro zvala. Mlad čovjek od perspektive, što je najbitnije u ovom svemu, kroz njegovu ličnost što ja imam, to je da je sistemski operiran čovjek.
da čovjek svojim bićem voli društvo ili takve sredine postoje. Da u intrivi knjiga, vjerovatno, ako ti nije otac ili majka, ali neko jest tvoj učestvovao u operaciji. Kad se umoriš, odmori se, nijedno će lekcija biti bilo. Evo, hvala.
Sudbina je htjela da danas moja bajka bude domaćinu stara. Da je poželjno zdravlje, doktoru Grani, ekspertu, da kažemo hvala, to je ljudski rad i sve posljedno. Da bude to srećno i uredno. Sretna operacija. Sretna. Živjeli. To je sve.
snimati, molim.